Poštovani gledatelji, dobrodošli u poljoprivredne minute emisije Život i zemlja. U današnjoj emisiji govorimo o isplati potpora svinjogojcima zbog afričke svinjske kuge, otvorenju dječjeg vrtića financiranog iz mjere 7 programa ruralnog razvoja, poljoprivrednim aktivnostima udruge Regoč, a bili smo i na konjičkom natjecanju u Sikirevcima. U svrhu ublažavanja negativnih ekonomskih posljedica pojave afričke svinjske kuge, Ministarstvo poljoprivrede izradilo je 2 programa pomoći za oštećene uzgajivače svinja, ukupne vrijednosti 12,5 milijuna eura. Isplata je započela 25. kolovoza, evo kako se komentiraju iz Hrvatske poljoprivredne komore. Da je zbog izbijanja afričke svinjske kuge do sada usmrćeno oko 12.000 svinja, potvrdila je ravnateljica Uprave za veterinarstvo i sigurnost hrane Ministarstva poljoprivrede Tatjana Karačić. Crna je to slika, no napominju iz Hrvatske poljoprivredne komore, situacija je za sada stabilna. Što se tiče afričke svinjske kuge, ono što se trenutno može reći da se ona ne širi, što je dobro. Dakle, to je jedna dobra informacija da nema nekakvog širenja. Otprilike se to zaustavilo, nažalost, na ne baš malom broju, preko 400 gospodarstava su svinje uklonjene i nadamo se da neće biti toga širenja i da će sva šteta završiti na tome. Ono što je i ministrica obećala, kreće taj prvi dio isplate, dakle za eutanizirane svinje, ovisno o kategoriji i klasi svinja. Dakle, tu je bilo malo nesporazuma, veliki svinjogojci na neki način mogu reći da su zadovoljni, za razliku od ovih manjih svinjogojaca drže da je cijena na tržištu veća nego što trenutno država nudi subvenciju za te svinje koje su morale biti uklonjene. Dakle, to je prvi dio gdje će se platiti po komadu, po grlu, ovisno o kategoriji životinja. Sljedeći dio će biti procijenjena nastala šteta da su te svinje došle do isporuke, dakle i tu se gubi na dobiti, odnosno ti poljoprivredni proizvođači ostaju bez prihoda i dakle u tom nekakvom drugom krugu će biti naknada za izgubljene prihode. I u konačnici zadnja nekakva predviđena pomoć poljoprivrednicima bi bilo kada im dozvole vremenski uvjeti da ponovo mogu se baviti svinjogojstvom. Tu će po nekakvim procjenama proći godinu i više dana. Tada će ono što mi trenutno još to nije razrađeno, ali ono što mi tražimo od Ministarstva poljoprivrede i države, da se tim ljudima pomogne u izgradnji novih objekata ili da se adaptiraju postojeći objekti. I evo, bilo bi, držimo s naše strane od Hrvatske poljoprivredne komore, da bi bilo dobro tim svim svinjogojcima koji nakon godinu dana i više iskažu želju da se žele s time baviti, a doživjeli su ovu nesreću, da im se jednostavno nazimice jednake kvalitete u stvari dostave besplatno, kažem, uz pomoć izgradnje objekata. Držimo da bi se možda jedan mali dio poljoprivrednih gospodarstava i nakon godinu dana uspio i dalje baviti tim svinjogojstvom. Evo, dakle, prve nekakve isplate kreću, a nadamo se da se neće širiti i čvrsto stojimo i bit ćemo uporni da se upravo kada sve to završi i značajno financijski pomogne dosadašnjim proizvođačima svinja. Od 25. kolovoza započele su isplate najavljenih potpora za stočare kojima su eutanizirane svinje. Ministarstvo poljoprivrede je utvrdilo i osnove za izračun potpore. Za prasad i odojke do 35 kg naknada je 100 eura po grlu, za tovne svinje 2 eura po kilogramu žive težine, te za nazimice, krmače i neraste 650 eura po grlu. Dodatna mjera u svrhu
svrhu suzbijanja afričke svinjske kuge su naknade lovoovlaštenicima, i to 75 eura po svakom ostrijeljenom grlu divlje svinje. Nisu svi stočari, napominje, bili zadovoljni s donesenim mjerama. Naglašavamo da je Hrvatska ipak, bez obzira kako će neko možda reći, odlučila pomoć svima. Dakle, već dugi niz godina na snagu su stupile određene mjere za sprječavanje i širenje te bolesti, gdje su svinjogojci morali zadovoljiti određene uvjete. Jedan dio poljoprivrednika, odnosno uzgajivača, kaže da nisu bili upoznati, ali to ih ne može baš opravdati, jer doista 2-3 godine se na tome radi i bilo je subvencije od strane države. Dakle, one duple ograde, ako su svinje bile vani, bez barijere i sve ono što je. Neke države čak ne subvencioniraju štetu svinjogojcima ako se nisu držali, dakle, svih propisa koji su bili propisani. Ovdje u Hrvatskoj ipak će se izaći u susret, dakle, dobit će svi odštetu, i upravo baš naglašavamo zbog prisutnosti svinjske kuge i držimo u stvari da će biti problem. Hrvatska to dosta rigorozno radi, ali po informacijama koje imamo što se tiče Bosne i susjednih država, oni se baš tako ne ponašaju, pa se bojimo, odnosno svi koji će nastaviti morat će sigurno imati dobre objekte, provoditi sve, maksimalno sve mjere zaštite, jer zasigurno u ovim Bosni i Srbiji će ona dugo, dugo još potrajati. I dakle, upravo zbog toga bi država trebala dati ljudima da se izgrade tipski objekti u kojima će to biti daleko lakše kontrolirati. I u budućnosti će biti iznimno važna visoka razina biosigurnosti, kaže, kako bi se umanjio rizik od mogućih zaraza. Ono što će zasigurno predstavljati problem za građane je očekivano poskupljenje svinjetine. Cijene su već značajno visoke, dakle, i one su i visoke, i upravo poljoprivrednici koji su sada izgubili svinje, oni povijesno su imali visoke cijene svojih proizvoda i evo, možda u nekom trenutku da podmire neka dugovanja iz prethodnih godina, jednostavno ih je vrlo ova situacija loše zadesila. Dakle, visoke su cijene, što nažalost i proizvođači će morati značajne te cijene plaćati, ali što je ovako malo ipak neshvatljivo, dakle, u stvari uvoz mesa je uništio domaću poljoprivrednu proizvodnju, jer mi smo ispod 50% samodostatnosti, jer se uvozilo meso, dakle, uvjetovno kvalitete, što u Hrvatskoj nije nikad bilo propisano, dok u drugim članicama Europske unije je. Dakle, ono što se vidi i što se zna u Europi je, također postoji kriza zbog zelenog plana, sve manje će biti uzgajivača svinjetine, ali u Europi vidimo trend pada svinjskog mesa. Zašto se sada ne događa i u Hrvatskoj? Jer, budimo iskreni, 30 godina su uvoznici uvozili to meso, poprilično na njemu zarađivali, i sada očito je da tamo nema baš puno mesa, ali s obzirom da cijena pada, ipak u ovom trenutku bi se potrošače ipak moglo malo zaštititi tim mesom koji dolazi, jer držim da mi nemamo samodostatnost u toj proizvodnji. A s druge strane će opet onda poremetiti naše proizvođače, oni koji nisu obuhvaćeni svinjskom kugom. Dakle, to je jedan začarani krug. Ono što je sigurno, da ćemo još i dalje plaćati prilično visoku cijenu svinjetine. Do kojeg trenutka će to biti, trenutno je to teško prognozirati. Tu možemo naglasiti da je došlo do značajnog pada cijene žitarica u odnosu na godinu prije, gotovo za 50%, što bi u stvari slijedom toga trebalo imati za posljedicu smanjenje cijena kada govorimo ovdje o svinjogojstvu. Dakle, nije isto kada je kukuruz bio negdje 40 i više eurocenti kilogram i kada je on danas negdje oko 10 do između 10 i 15 eurocenti po kilogramu. Dakle, žitarice su prilično jeftine i svinjogojci bi, oni koji još funkcioniraju, mogli ići sa nižim cijenama, da im i u konačnici ostane nekako zarada. Jer cijene svinjskog mesa su, ističe, već i ovako visoke. U općini Klakar u naselju Ruščica otvoren je dječji vrtić Roda, sufinanciran sredstvima mjere 7 programa ruralnog razvoja. Na svečanom otvorenju prisustvovali su ministrica poljoprivrede Marija Vučković te župan Brodsko-posavske županije Daniel Marušić. Da je mještanima ovakva usluga od iznimne važnosti potvrđuje činjenica
kako je uz upisanih 50 djece na listi čekanja još njih 35. Dječji vrtić za mnoge je roditelje usred svih životnih obaveza posebno važna usluga. Zato je i Mija iz Klakara u novo otvoreni vrtić u Ruščici upisala svoju djevojčicu Emu. Moja kćer ide, ona će sad napuniti 3 godine i jako nam puno znači što se otvara vrtić u našem selu. Nadam se da će i ona tu steći i prijatelje i jako puno toga proći i zapravo veselo provesti svoje djetinjstvo. Već je upisano 50 djece. Da je interes roditelja za uslugom velik, potvrđuje činjenica kako je još 35 djece na listi čekanja. Vrtić evo otvara svoja vrata sa dvije skupine, odgojne skupine. Jedna skupina je djece od godinu do 3, rekli bismo jaslična skupina, druga skupina je od 3 godine do polaska u školu. U vrtiću je zaposleno trenutno 9 djelatnika, bez mene. Mislim, u jednoj skupini radi 2 odgojitelja, u drugoj skupini rade 2 odgojitelja. Tu nam je stručna služba, psiholog, zdravstveni voditelj, 2 spremačice i kuharica. Usmjereni smo na suvremeni pristup, na suvremene strategije u odgojno-obrazovnom radu, na partnerstvo s roditeljima i na suradnju s lokalnom zajednicom. Poštujemo tu djetetovu različitost, bit ćemo usmjereni na poticanje razvoja njihovih potencijala, kompetencija, kompletne njihove dobrobiti. Veliki je ovo dan za općinu Klakar, ujedno i osnivača. Stvarno smo ponosni, sretni što smo uspjeli ovako jedan veliki i kapitalan projekt privesti i kraju. Dječji vrtić Roda Ruščica u ponedjeljak kreće po svom punom opsegu sa 50 novih mališana koji će ovdje provoditi svoje dane. Dječji vrtić također je i opravdao svoje postojanje jer je postojao veliki interes i mještana općine Klakar i susjednih općina. Ovaj vrtić, kaže, projekt vrijedan 8 milijuna i 660 tisuća kuna. Već su najavljeni i budući planovi. Općina Klakar je jedna od 12 općina u čitavoj Hrvatskoj koja ima prirodni porast i u plusu smo za 25 osoba u odnosu na iseljene i umrle. To nam je dalo jedan dodatni optimizam zajedno sa velikom listom čekanja, tako da smo mi tijekom ove godine ishodovali građevinsku dozvolu i projektnu dokumentaciju za nadogradnju u smislu rekonstrukcije i dogradnje dječjeg vrtića Roda Ruščica za još dvije skupine. Pozitivni pokazatelji su ističu upravo rezultat zajedničkog rada i suradnje svih razina uprave. Ovo je neki svijetli trenutak otvaranje vrtića i ono što doista posebno raduje, ono što sam i rekao u govoru, mi imamo neke sredine gdje smo recimo obnovili školu, ali nema djece. A ovdje će biti, ja bih rekao, slatka muka nadograditi ove vrtiće. Vidim da ima jako puno djece i evo doista ću biti sretan i zadovoljan kada ovaj vrtić počne sa radom sad već u ponedjeljak i kada on bude doista pun djece. Uz općinu dječji vrtić sufinanciran je sredstvima mjere 7 programa ruralnog razvoja. Otvorenju je nazočila i ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Inače smo na području Brodsko-posavske županije iz programa ruralnog razvoja kojim upravlja Ministarstvo poljoprivrede u proteklih nekoliko godina sufinancirali rekonstrukciju, obnovu ili izgradnju 14 novih dječjih vrtića, a diljem Hrvatske otprilike 220. Kad se tome do današnjeg dana pribroje ulaganja svih ostalih tijela Ministarstva znanosti i obrazovanja, Središnjeg državnog ureda za demografiju u cijelosti Hrvatske vlade, onda ih imamo nešto više od 500. Do 2026. godine cilj Hrvatske vlade je da 9 od 10 djece bude u dječjem vrtiću. Prema svim pokazateljima, investicijama koje se financiraju različitim programima, podršci koji smo dobili za takve programe, trebalo osigurati sredstva odobriti putem cijele procedure za nacionalni program otpornosti i oporavka. Prvi natječaj je završen vrijedan 170 milijuna eura, drugi upravo završava vrijedan nešto više od 40 milijuna eura. Se nastavlja. Ja duboko vjerujem da ćemo te ciljeve ostvariti. Jer Roda Ruščica je suvremeno opremljeni vrtić, ističu kako bi se za najmlađe osiguralo samo najbolje. Iz udruge Regoč, koja okuplja osobe s intelektualnim teškoćama, radno je ljeto. Na svom imanju u Bukovlju obavljene su brojne aktivnosti u vrtu i plastenicima. Što su sve ove godine radili, donosimo u nastavku.
Helena je u prostorima udruge Regoć svakodnevno i ovoga ljeta i niti jedan zadatak joj nije težak. Meni nije naporno, volim raditi i uz društvo, uz prijatelje, kod kuće nemam nikoga, a Regoć i prijatelji su bitno. Dolasku u udrugu veseli se i matko. Meni je ovdje u crtu baš, meni je ovdje super. Imam svoju kraju prijateljicu, Katarinu, ovu Helenu, Sanju, Anastaziju, sve. I Marka Solara imam. Što radite ovdje? I mi inače radimo ovdje kao korisnici ovo tu nešto. Mi to radimo vreću. Mirisnu vrećicu za kutiju. Da, od lavande. Se sviđa ovo to? Da, sviđa mi se, da, sviđa mi se. Mate, što radiš ovdje danas? Evo, čistimo ovu kadolju. Čistimo od ovih peteljki i pripremamo to. Što ćete napraviti od toga? Pa, čajeve. Čajeve i tako, te stvari i tako. Kako ti je ovdje u Regoću? Super, super mi je u Regoću. Na svoj rad posebno je ponosan Marko. Čovječe, Marko Zoraj, ja sam fin, čudan, kulturan, miran, čudan, pametan kraj. Volim sve, te volim mladi, volim raditi, volim da se trudimo, te sajmo se, mijemo se, jedemo, pijemo, sajmo vode nam, podići, novu konju, padanke. Jesteo sve, te tako nastavim, volim i mučiku, potove, bitove, koloke, filmove. I volim tebe, volim ovo raditi kajom. I mi ja ne obim pratu puno. Za članove udruge Regoć, ovi prostori drugi su dom. Vrijeme koje provode u radu i s prijateljima. Super, radimo spužvice, žice, čajeve i tako. Što radite u vrtu? Paradajču, pa beremo paradajz, krastavce, papriku, luk. Imam prijatelje, imam društvo. Tako. I ovo ljeto udruga Regoć bila je otvorena za svoje članove. U ljetnim mjesecima marljivo su radili u vrtu i plastenicima na uzgoju i branju voća i povrća te bilja u spiralnom vrtu, a pripremili su i zimnicu. Pa ovdje ima stvarno jako puno posla, međutim evo ove vrućine su baš prevelike. Mi vodimo računa da naši članovi baš ne idu ovo najtoplije vrijeme puno van, jer mnogi piju i lijekove i treba voditi računa o tome, ali mi organiziramo onda neke aktivnosti koje možemo. Ranije se ide u plasteni kako se treba nešto obaviti ili u polje, a onda ovo drugo vrijeme se provodi evo ovdje na različitim aktivnostima u zatvorenom prostoru u hladu. Koristi od rada za članove su više struke. Osim uključivanja u zajednicu, shvaćaju i važnost rada. Oni dobiju to kao džepare, znači mi ništa ne uzimamo od toga novca, nego njima podijelimo i to je njima plaća. Oni su tome toliko raduju, to nije velika suma novca, ali oni uvijek imaju nekakve ideje što će od toga kupiti, kako će to potrošiti. Izađu malo i van s prijateljima, popiju kavicu ili nekakav sok, nešto si kupe i to njih jako raduje, a osjećaju se korisni jer rade dobar posao. A korisnicima su i ove godine omogućili zajednički odlazak na more. Svi roditelji vode svoju djecu na more, ali ovo je nešto drugo. Kad smo mi zajedno, znači zajedno su roditelji koji mogu razgovarati, izmijeniti neka svoja iskustva, pa nekad se i potužiti, pa i plakati ako treba. I gdje su naši članovi zajedno? U pjesmi, u plesu, u plivanju, u šetnji, novim gradom. Bilo nam je zaista odlično, to smo mi išli u suradnji sa Crvenom križom iz Županje, koji imaju tamo svoje odmaralište, bilo nam je prekrasno. No za rad udruge potrebna i pomoć, ne samo u vidu donacija, nego i vremena. Stoga iz udruge pozivaju na volontiranje. Prošli vikend održani su drugi Sikirevački susreti, Dani kulture i tradicije. Kroz tri dana u Sikirevcima održane su brojne aktivnosti, te je predstavljeno tradicijsko i kulturno bogatstvo ovoga kraja, kojega čuvaju i promoviraju brojne udruge. Naša kamera bila je na konjičkim natjecanjima u organizaciji Konjogorske udruge Sikirevci.
Programi ljeta u općini Sikireci, koji su ove godine bili raznovrsniji nego ikada, prošloga su vikenda završili sikirevačkim susretima, danima kulture i tradicije, na kojima su udruge s područja općine potrudile se pripremiti bogat program. Stvarno, prvo bi se zahvalio svima udrugama koje sudjeluju i svima konjogojcima i svi, stvarno da ove tri dana je bilo vruće jako, ali evo da se sačuva naša tradicija i kultura, svi se trude maksimalno tako da mogu istrpiti sve vremenske nepogode. Da se to sve pokaže, moraš imati dobre udruge, dobre ljude u udrugama, i ja sam na to jako ponosan što se stvarno trude svi, jer neko moramo sačuvati tu tradiciju, prenijeti na našu djecu. Trenutno je stanje dobro, imamo što ostaviti djeci i naši članovi udruga se trude. Kroz tri dana u Sikirevcima održane su brojne aktivnosti. Od 7. izložbe čipke u petak, tradicijskih radionica i olimpijade starih sportova u subotu, do nedjeljnih konjičkih natjecanja u organizaciji Konjogojske udruge Sikirevci. Uvijek nastojimo da prikupimo što više svojih prijatelja s kojima se družimo, kod kojih idemo na manifestacije, on tako oni kod nas. Danas imamo 11 zaprega, što je jedno solidno da na ovu vrućinu da može se održati jedno 2-satno vrijeme natjecanja, što je jako dobro. Mi smo stvarno Sikirevci kao poznati po tome gdje su uvijek voljeli ljudi doći. Baš su voljeli doći u Sikirevce, gdje je prije nekad bila ova manifestacija Čija kola. Sve je počelo povorkom svećanih svatovskih zaprega kroz selo, a najljepšom je proglašena ona Adama Stojanovića iz Babine Grede. Pa mi smo se danas spremili u bijelo zato što je stvarno jako je vruće, da. Na sebi imamo znači bijele košulje, bijele zaprege. Izvojili smo se po tome što smo sve u bijelom, znači imamo konje bijelce. 11 zaprega sudjelovalo je u natjecanjima kolima kroz Čunjeve. Svaki put kad negdje dođem na manifestaciju, trudim se da idem na tehničko jahanje, u stvari vožnju između Čunjeva, brzinskoj preciznosti, pa sad kako bude. Danas mi se posjećalo, sam oba dve utakmice bio prvi, tako da zahtjevno. Moraju konji biti skladni, moraju uigrani i moraš njima raditi, to je to. A 7 mladića i djevojaka odlučilo se natjecati u tekličkom jahanju. Najbolji rezultat ostvarila je 18-godišnja Lana Ivić iz Lužana. Na natjecanja idemo kad kreće od 5. do 9. mjeseca, znači svaki vikend konstantno. To je tako recimo naša sezona. Natjecanja pa zahtjevno je, konje treba trenirati, treba i prije natjecanja i dane sve te, znači prat, češat, da ne dođemo nepripremljeni, da ne dođemo spremljeni konjima. Kapije jesu zahtjevne, kako na kojem parkuru. Kapije treba zapamtiti, negdje ima 16 kapija, negdje ima 17, negdje ima 12, kako kad. Uglavnom sve u svemu treba dobro zapamtiti stazu, putanju kojom ćemo ići i onda to sve ide. Podršku sikirevačkim susretima i ove godine dala je Brodsko-posavska županija. Završnica ovogodišnjeg sikirevačkog ljeta u znaku je mnogobrojnih sadržaja. Poruka i želja zapravo da se ta kultura i želja, da se ta tradicija i ljubav prema konjima prenese i na neke mlađe generacije koje dolaze. Očekujem da je bila i primarna zadaća ovogodišnje manifestacije koja je u potpunosti ostvarena. Drugi po redu sikirevački susreti završili su petom kudijadom s motrom folklora. Prije 5 godina smo mi krenuli s ovom manifestacijom, zapravo to je neki nastavak susreta naroda i kultura koji smo imali prije. I uvijek se to održavalo nekako krajem kolovoza, pa smo mi odlučili isto našu kudijadu održavati krajem kolovoza. Jel? Evo, naš program je osmišljen tako da zapravo održavamo tu neku tradiciju, kulturu, da Slavonija se ne ugasi, da ipak ljudi dalje njeguju i vole taj običaj, tu nošnju, da dođu ljudi iz sela, da pogledaju i da se sjete nekad kola koje su oni možda igrali. A tako se čuva kultura i tradicija Slavonije. S ovim prilogom završavamo našu današnju emisiju, a novi susret rezerviramo za iduću nedjelju u isto vrijeme na istom mjestu. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja!